Svetitelji koji ste propovedali i bili zaklani kao jaganci i prešli u život, nestanivi večni, njega mučenici molite, usudno da nam oprosti i duhove. Blagosloven si gospodena, učiteljem raja. Blagosloven si gospodena, slava tebi Bože. Pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Penje, zvonje, zadi, pečali, kao što je pisano po blago tome ko dovijek živi, imao se rašta i roditi. I sad smo čuli riječ Božju da će onaj posljednji sudnji dan oni koji su učinili dobro vaskrsnuti za život vječni, a oni koji su učinili zlo za sud i osudu vječnu. Ovdje smo na ovoj gori koja po mnogo čemu podsjeća na Lovćen, i kao gora i kao prostor oko ove gore. Ovdje smo na jednom osveštanom mjestu i danas ispraćamo jednog časnog i vrlog i čestitog čovjeka, Crnogorca, Srbina, sve Slovena. Ispraćamo sina Svetozara Simeunova, Svetozara Miloševića, jednog nezaboravnog čovjeka, bratstvenika i plemenika, koji je završio Bogoslovski fakultet u Beogradu i koji je ostao vjeran Bogu i crkvi, istinskoj prosvjeti do posljednjeg svoga izdisaja. Jedan od njegovih kolega, profesora, mi je govorio kako ga je zaticao na koljenima u njegovoj sobi, na koljenima na molitvi prije njegovog upokojenja. Svetozar Simeunov rodio je dva sina, Slobodana Miloševića i Branislava Miloševića. Branislava danas ispraćamo. Borislava danas ispraćamo. A Slobodan Milošević, i on je zajedno sa njim ovdje danas, ovdje odakle je potekla njegova loza. Slobodan Milošević, koji je zapisao sebe u knjigu vječnoga života i u pamćenje neizbrisivim slovima. Sloboda Milošević, koji je na Vidovdan poslan na Haško besuđe i čiji je život i životno djelo
bilo u duhu velikomučenika Kosovskog Lazara, vidovdansko i lazarovsko žitije je žitije i kraj žitija Slobodana Miloševića. A i njegov brat, koga danas ispraćamo ovdje, hodio je istim tim putem, časnim i čestitim putem. Kao čovjek, kao intelektualac, kao diplomata, kao ambasador Srbije i Crne Gore u Moskvi, ko je bio i kakav je bio, svjedoči i ovaj vijenac koju su u ovom trenutku položili na njegov sarkofag u ime Ministarstva odbrane Rusije. Vojnici i oficiri ruske vojske, kao i njegov brat Slobodan, tako i on, oni su hodili onim putem koji je zacrtao mitropolit crnogorski Danilo Petrović i koji je posvjedočio i svojim posljednjim zavještanjem sveti Petar Cetinski, kada je rekao na svom samrtnom odru da proklet bio svaki onaj Crnogorac tri puta i 3000 puta koji ne bio vjeran. Tako je. Majci Rusiji. Ni dvojica su ispoštovali, oba dvojica, ostali vjerni i svome narodu do posljednjeg svog izdisaja. Ostali vjerni Kosovu i Metohiji. I ostaće zapisan Slobodan Milošević zlatnim slovima u istoriji Crne Gore i Srbije, srpskog naroda, kao čovjek koji je do posljednjeg svog izdisaja sebe žrtvovao i žrtva njegova je bila ona žrtva o kojoj također Njegoš govori, govoreći o Milošu, a ime Miloš je sadržano u imenu porodice Miloševića. Žrtva njegova je blagorodna žrtva. Žrtva koja ne može biti izbrisana i njegov viteški podvig protiv povampiranog nacifašističkog duha u Evropi i na Balkanu. Govorio je veliki general francuski de Gaulle. Sloboda Milošević se ne bori samo za slobodu i čast svoga naroda i svoje države. On se bori za slobodu i čast svega onoga što je časno i uzvišeno u Evropi. Te riječi sam čuo sa njegovih usta, boraveći u Parizu u vrijeme Rambujea. A te riječi ne mogu biti izbrisane iz pamćenja. Kao što ne može biti izbrisano iz pamćenja i ono svjedočenje Slobodana Miloševića i u Haškom, pred Haškim sudom, koji nije sud, nego je besuđe. Moram da se ispovijedim ovdje pred vama danas. Slobodan Milošević me pozvao da budem svjedok njegov. Pozvao me iz Haga da budem njegov svjedok u Hagu. Izvinuo sam se, nijesam mogao, iako mi je srce govorilo da treba to da ispoštujem. Nijesam mogao jer su mi rekli nadležni u crkvi da to ne bi bilo dobro za mene kao mitropolita crnogorskog. Međutim, ako nijesam otišao u Hag da svjedočim za njega, evo ja danas ovdje
na ovom mjestu svjedočim ono što sam trebao i mogao da kažem u Hagu, da oni koji su trebali da budu suđeni i koji će biti suđeni pred sudom Božjim i sudom istorije i pravde, oni su Miloševiću sudili, a u stvari sudili su sebi i sebi presudili. A on zajedno sa svojim bratom Borislavom, on je osvjetlao svoj obraz, obraz časnoga bratstva Miloševića i zapisao ovo mjesto u zlatnu knjigu naroda ovoga, u zlatnu knjigu sveslovensku i svečovječansku. Ispraćujući dakle Borislava, mi smo dužni da se da spomenemo u ime njegovo i njegovog brata i da spomenemo i njegovog oca i ovo časno bratstvo Miloševića, koji su i ranije rađali vitezove i junake, ali su ovi dvojica Miloševića i njihov otac zlatni vijenac u tom bratstvu, i ne samo zlatni vijenac u tom bratstvu, nego zlatni vrijenac i čast i dostojanstvo Crne Gore i Srbije i srpskog naroda. Neka Gospod upokoji dušu i Svetozara Simeonovog i Slobodana Svetozarevog i Borislava Svetozarevog. I neka njihov spomen ostane među nama i u nama, i njihov primjer podsticaj budućim pokoljenjima kako vrijedi na ovoj zemlji živjeti i čemu treba na ovoj zemlji služiti. Zaista, blago tome ko dovijek živi, imao se rašta i roditi. Bog da mu dušu prosti.